moje Makarsko more, neću te zaboravit moj. Pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jednog izdanja emisije Panorama Makarske rivijere. Ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili u protekla dva tjedna. Za kraljevski osjećaj u svom domu izaberite King Trade u Makarskoj na adresi Dubrovačka 33. King Trade vam nudi sve za dom. Od elektromaterijala preko laminata i parketa do boja i lakova. Tu je i veliki izbor sanitarija, kuponskog namještaja i keramike. Uz bogato opremljen salon namještaja na jednom ćete mjestu pronaći sve za domaćinstvo. Audio i video tehniku, bijelu tehniku kao i veliki izbor klima uređaja. Uz povoljne uvjete plaćanja King Trade će sve učiniti da se osjećate kraljevski. 15 godina zadovoljstva kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel Makarska u Dubrovačkoj 35 pronaći ćete bogati asortiman opreme za ugostiteljstvo, sitnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. Supermarket Apfel Dubrovačka 49 omogućava vam svakodnevnu kupovinu artikala za domaćinstvo, svježe voće i povrće kao i meso i ribu koji zaokružuju ponudu roba proizvođača iz domaćeg kraja. Najbolji omjer cijene i kvalitete Sokol oprema Dubrovačka BB Makarska. Najveći izbor modernog i funkcionalnog namještaja za opremanje stanova, ureda ili apartmana, spavaće sobe, dječje sobe, kuhinje, blagovaonice. Posebno izdvajamo cjelokupan hotelski program Sokol oprema Dubrovačka BB. Ne treba vam oko Sokolovo, nego namještaj Sokol. Prošla dva tjedna Makarska je bila u znaku brojnih zanimljivih manifestacija. Stoga ovu emisiju započinjemo kronološkim redom. Najšarmantniji vinski događaj ove godine privukao velik broj Makarana i njihovih gostiju kako bi kušali najbolja vina iz naše regije. Prošlog petka u popodnevnim satima svečano je otvoren Wine Expo 2013. koji je privukao izlagače iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine, te tako po prvi put dobio međunarodni karakter. Svečanom otvorenju prisustvovali su čelnici grada. Čast da otvori ovogodišnji Wine Expo pripala je makarskom gradonačelniku Marku Ožiću Bebeku i organizatoru Zoranu Paunoviću. Vinsko druženje nastavljeno je prema uspješnom receptu prijašnjih, dok su se organizatori pobrinuli da udovolje gostima te je uvedeno nekoliko novina, kao što je kušanje autohtonih dalmatinskih sorti vina pod nazivom Teatar dalmatinskih sorti, a odvojen je i poseban kut biznis zona, gdje su potencijalni suradnici u miru mogli sklapati poslovne kontakte. I drugog dana vinskog festivala nastavljeno je druženje pod šatorom na Peškeri, a kao središnji događaj u sklopu Wine Expo organizaciji grada održan je i tradicionalni osmi po redu izbor za najbolju tortu makaranu. Natjecanje vodila poznata televizijska voditeljica Iva Šulentić, a za konačno ocjenjivanje 12 kandidata bio je zadužen peteročlani žiri. Nakon pomnog kušanja, nagrada za najbolju tortu makaranu pripala je dugogodišnjoj akterici manifestacije Ljubici Zovko. Također je vrijedno spomenuti kako je ovogodišnji Wine Expo svojim gostovanjem uveličao hrvatski premijer Zoran Milanović, čiji je dolazak izazvao veliku pozornost posjetitelja i brojnih novinara. Nakon dva dana izlaganja i 3000 posjetitelja koji su prodefilirali kroz šator, uslijedilo je svečano zatvorenje na terasi hotela Dalmacija. Program je vodila Iva Šulentić, a okupljenima su se obratili organizator Zoran Paunović i Saša Špiranec, koji su se zahvalili svima koji su prisustvovali na ovogodišnjem Wine Expo-u. Večer je nastavljena uz dobra vina i ukusnu spizu, uz disko ritmove Ante Akira i poznatog omiškog saksofonista Buča. 9. svibnja Makarani su proslavili 60 godina pobjede nad fašizmom. Članovi delegacije SDP-a, HNS-a te pripadnici Saba Makarskog primorja prošlog su četvrtka na spomeniku NOB-a na Glavici položili vijence u spomen na žrtve nastale tijekom narodno-oslobodilačkog rata.
Vijence su položili Stipe Bartulović, Jagoda Martić, Igor Batošić te Miro Družijanić, dok je prigodni govor pred 50-ak okupljenih održao predsjednik Saba Makarskog primorja Tonči Pivac. Legalizacija objekata u Makarskoj je u tijeku. Tim povodom odlazimo u upravnu zgradu grada Makarske, gdje nas je pročelnik odjela za gospodarenjem prostorom Ognjen Radić upoznao s tom jednom od najaktualnijih tema u gradu Makarskoj. Kao i na području cijele Republike Hrvatske i na našem i u gradu Makarskoj u tijeku je velika akcija, da tako kažemo, legalizacija bespravno izgrađenih objekata koji su izgrađeni u ovom proteklom razdoblju. I možemo reći da je na našim područjima jako veliki broj zahtjeva. Do kraja 2012. godine podneseno je oko 470 zahtjeva, a u ovoj proteklih 4 mjeseca od nove godine do danas podneseno je preko 200 zahtjeva, tako da danas imamo preko 650 podnesenih zahtjeva. Kako trend pokazuje, mi možemo očekivati da će do kraja 6. mjeseca, do 36. koji je zadnji rok za podnošenje zahtjeva za legalizaciju, da možemo očekivati još sigurno nekoliko stotina zahtjeva koji će se podnijeti da bi se legalizirali objekti na području grada Makarske. Kako sam već puno puta naglašavao, legalizacija je izuzetno važna za ovo područje, jer građani u gradu Makarskoj, ali svi na Makarskoj rivjeri, bave se isključivo turizmom i turističkom djelatnosti, tako da, s obzirom da se ta djelatnost može obavljati isključivo u legalnim objektima, veliki je interes i velika je zanimanje da se legaliziraju svi ovi objekti. Mogu reći da naš ured koji djeluje samo za grad Makarsku je do sada riješio preko 30% svih zahtjeva, a i dalje radimo na tome da ih što prije rješavamo i vjerujem da ćemo uspjeti sve ove zahtjeve koji su podneseni i koji će se podnijeti riješiti u jednom razumnom roku, znači negdje do kraja godine, možda početka iduće godine, da će oni svi biti riješeni. Još jednom bi pozvao sve naše građane, sve vlasnike objekata koji nemaju potpuno legalne objekte, da iskoriste ovu zakonsku mogućnost koju je omogućio zakon da legaliziraju te objekte i da podnesu zahtjeve za legalizaciju cijelih objekata, dijelova objekata, pomoćnih građanina i svega onoga što im je nelegalno se nalazi na njihovoj građevinskoj parceli. Napominjem još jednom da je rok 30. lipnja 2013. godine i po sadašnjim informacijama neće biti nikakvih produžavanja roka. Mislim, ovdje bi isto napomenuo da neće biti neophodno da se podnese kompletan zahtjev sa svom potrebnom dokumentacijom, već da se podnese sam zahtjev, a da se onda dokumentacija dostavi u jednom razumnom roku kojega će odrediti naš ured. Nakon zelene čistke u kojoj su očišćene zelene površine, u Makarskoj je održana i akcija čišćenja podmorja. U suradnji Hrvatske ratne mornarice i Podvodno-športsko-ribolovnog društva Arbun prošle subote organizirana akcija čišćenja podmorja. Od jutarnjih sati do podne prikupljene su 3 kontenera smeća, kao što su stare vrše, stolice, boce i sličan materijal. Iako je ove godine primjetno manje smeća, za sljedeću se godinu već planira čišćenje Donje Luke, koja je puno više zagađena. Nakon ove hvale vrijedne akcije, grad je za svih 70 sudionika, od kojih je bilo 20 ronioca pripadnika mornarice, pripremio zasluženu marendu. Prošlog je tjedna u Makarskoj održana 10. jubilarna motorijada. Na Makarskom Plićevcu sve je bilo u znaku motora i benzina. Naime, u organizaciji motokluba Sveti Jure, koji slavi 10. obljetnicu, održana je prava motoristička zabava koja je privukla preko 800 motorista i 3000 posjetitelja. Iako su se motoristi okupili već u četvrtak, prava je fešta započela tek s vikendom kad su organizirani motodefileji i koncerti popularnih grupa Zabranjeno pušenje, Vatra i domaćih Naturalca. Najveća atrakcija ovogodišnjeg susreta bio je pečeni vol s ražnja koji se prodavao po popularnim cijenama, a niti ove godine nisu izostale popularne go-go plesačice. Nakon 3 dana neprestane zabave, sve se završilo bez jednog incidenta, a svi posjetitelji 10. jubilarne motorijade iz Makarske se mogu vratiti puni ugodnih dojmova.
Kao i diljem Makarske rivijere i u Baškoj Vodi su primjetni pripremni radovi za dolazak naredne turističke sezone. Nešto više o tome rekao nam je prvi čovjek općine Joško Rošić. Pa mislim da ovo već kraju vidite i sami da Baška Voda sređuje glavnu Baškološku plažu. Uređena je šetnica, kompletna infrastruktura, voda, struja, odvodnja. U suradnji sa Ministarstvom turizma završava se i spust za invalide. Plaža će za nekoliko dana, 3-4 dana praktično dočekati prve turiste. Mislim da su ti radovi u jednom izuzetnom roku napravljeni, s obzirom da smo imali ovu zimu izuzetne nepogode, kišno je bilo vrijeme i sve ostalo. Osim ove plaže koju vidite pred nama koja je u finalizaciji, Baška Voda je završila omladinski dom, jedno od najljepših građevina na našem području na rivijeri. Tu će biti jedna višenamjenska sala gdje će osim omladine i penzioneri i žene naći svoje mjesto u slobodno vrijeme gdje će se moći družiti, gdje će moći stvarati neke određene stvari koje su Baškoj Vodi potrebne, odnosno jedan višenamjenski društveni prostor. Škola u Bastu, višenamjenska škola, škola učenika u prirodi također je gotova. Za planinare, za lovce, za sve ono što praktično Bastu treba. Neću pričati o ostalim radovima, putevi za Topiće, više smo puta napomenuli su gotovi, za Bast je gotovi. Očekujemo uskoro i završetak pristupne ceste tunelu Svetom Iliju, kasni se, ali vidimo poslije naše intervencije da su radovi ubrzani i nadamo se da će za 15 dana praktično i glavni problem magistrala biti riješena. Jedna od najvažnijih stvari koju smo završili praktično na vrijeme, to je ambulanta, zubna ambulanta, laboratorij, već je nekoliko mjeseci u funkciji. Građani su oduševljeni, svaki dan primamo čestitke na ono što smo napravili. Mislim da je Baška Voda dobila ono što želi svako malo mjesto, odnosno svaki gradić na Jadranu. Imamo praktično mini dom zdravlja. Prošlog petka u Baškoj Vodi mogao se osjetiti dašak prošlosti. Naime, u sklopu petog međunarodnog oldtimer autorelija Bašku Vodu su posjetili članovi Splitskog oldtimer autokluba sa svojim gostima. 40 automobila, među kojima su se mogli vidjeti čak i primjerci iz 20. godina prošlog stoljeća, prijenili su poglede domaćih i turista. To je za nas jedan rutinski reli, iako ovaj reli je može biti specifičan po tome što mi ipak svake godine ne pravimo internacionalne relije, nego svake druge, odnosno treće godine, radi toga što je apsolutno nemoguće dobiti ovako kvalitetni broj automobila i ljudi da bi došli, jer ipak je Split i Dalmacija malo dalje i van nekih ruta koje su običajne za organizaciju jednog takvog internacionalnog relija. Kao što ste vidjeli, imamo 4-5 auta iz Austrije, imamo 12-13 auta iz Slovenije, imamo 3 auta iz Njemačke i imamo tu 2 auta iz Italije. I možemo se zahvaliti sada organizatoru i svim jasno sponzorima bez kojega ovakva jedna vrsta natjecanja apsolutno ne bi bila moguća. I ja se zahvaljujem kao predsjednik Splitskog oldtimer autokluba svim organizatorima kojih su sada, neću imenovati, ali uglavnom oni znaju, svi oni koji su pomogli, uključujući i Bašku Vodu ovdje, koji su domaćine ovog prekrasnog susreda koji će se mnogi ljudi kad se vrate kući sjećati. Po završetku defilea svi sudionici relija i gosti koji su se zatekli na Vaškovoškoj rivi bili su počašćeni domaćim specijalitetima koje su pripremili igrači NK Uranije na čelu sa svojim predsjednikom Krešimirom Radićem. Nakon Baške Vode oldtimer karavana posjetila i Makarsku te nastavila put do Splita. Poslije ovog oldtimerskog druženja koristimo priliku da porazgovaramo s prvim čovjekom turističke zajednice Antom Jurešićem. Ovo je jedan od događanja na početku turističke sezone u Baškoj Vodi. Znači, nakon prvosvibanjskog uranka koji je tradicionalno, općina i turistička zajednica zajednički organizirao, znači, doček i ispraćaj i događanje popratno. Znači, jedna puška fešta, nazovimo tako, gdje se prvenstveno časte sudionici, ali svi građani i gosti koji se tu zateknu, svi su dobro došli na besplatnu hranu i piće, znači dalmatinska spiza, kao jedan i poklon i gostima, a i adekvatno ugošćavanje gostiju iz 7 zemalja, kao što sam rekao. Koji su rezultati, recite mi, o početka sezone, imate neke podatke? Pa, iako su to mali broj uvijek u početku sezone, mi možemo biti iznimno zadovoljni, bar oni relativnim pokazateljima, jer u prva 4 mjeseca koji su podaci obrađeni je preko 30% više noćenja. Međutim, moram ponoviti, to su mali brojevi, ali statistika relativno iznese. Sam prvi prvosvibanjski uranak, odnosno ti dan, nekoliko dana, je također bilo bolje nego lani,
bilo je negdje nešto iznad 3% bolje nego lani i možemo biti zadovoljni, a bilo je i puno posjetitelja koji ne možemo i nazvati gostima, građani Makarske rivijere, su se dobro zabavili, bilo je veselo, bilo je ponuda također i ugostiteljskih specijaliteta, tako da su svi prezadovoljni, od nas kao organizatora do policije što se tiče reda, a najvažnije je sami gosti. Do kraja svibnja planiramo još jedno događanje, iako to još nije početak Baškovačkog lita, znači tradicionalnog spleta kulturno-zabavnih događanja, ali tradicionalno krajem svibnja, 29. svibnja, uoči dana općine Baška Voda, organizira se proslava, evo možemo najaviti, pozva sve gledatelje da dođu u Bašku Vodu, da dođu poslušati, znači glavni izvođač će biti tamburaški sastav Gazde, svima poznate, odlični zabavljači, a i ostali program od malo folklora, klape do na kraju vatrometa, znači pozivamo sve da dođe i dobro se zabave. Pored mnogih gradilišta na području cijele Makarske, mi smo odlučili dati prednost izgradnji dva kapitalna objekta. Naime, na samom Lukobranu zatekli smo platformu Pomgrada i dva bagera koji pripremaju prostor gdje će biti položene stijene ogromnih dimenzija, a koje će štititi Lukobran od morskih udara. Nakon Lukobrana put nas vodi u Makarsku Kalelargu koja je već u završnoj fazi. Više od 2/3 najšire Makarske ulice pokriveno je kamenim pločama, stoga uskoro možemo očekivati i svečano otvaranje Kalelarge. Makarska je napokon dobila mjesto na kojem mladi umjetnici mogu ostvariti svoje kreativne sposobnosti. Galerica u vlasništvu Line Rice u suradnji sa Makarskom udrugom likovnih umjetnika koje su u siječnju pokrenule akademske slikarice Ana Polić Pavlinović, Ivana Glibota i Edita Brtan Pivac, organizirali su prošlo tjednu skupnu izložbu na kojoj je svoje crtačke vještine i kreativnost na bijele zidove galerice izložilo 20 članova udruge. Prema riječima ravnatelja galerice,